Erasmus Plus najveći je program u EU u području obrazovanja mladih za razdoblje od 2014. do 2020. Za taj program izdvojeno je čak 14,7 milijardi eura, a za područje naše regije predstavljen je tijekom okruglog stola organiziranog u sklopu aktivnosti projekta u srcu Europe. Program je zaista otvoren širokoj lepezi sudionika, dakle radi se o ustanovama u sektoru obrazovanja, sektoru mladih, sektoru osposobljavanja, također uključuje i poduzetnike i poslovni sektor. Ono što je u stvari jako važno reći za ovaj program je da je bitno uspostaviti suradnju između obrazovnih ustanova međusobno, ali isto tako između obrazovnih sustava i tržišta rada. Naime, ono što se prepoznaje jednako u Hrvatskoj kao i u EU jest problem nezaposlivosti, odnosno nesposobnost mladih da pronađu posao. EU nastoji tome doskočiti tako što bi kroz ovaj program mladima i ostalim sudionicima u obrazovanju dala priliku za stjecanje novih vještina i znanja koja bi ih učinila konkurentnijima na tržištu rada. Natječaj je počeo praktički sa početkom ove tu godine. Prvi rokovi za prijavu su 17.3. i oni se odnose na aktivnosti koje su vezane za mobilnosti. Dakle, mobilnost podrazumijeva da sudionici obrazovnog sektora, mladih i tako dalje, da u stvari imaju prilike kroz suradnju sa nekim drugim ustanovama u inozemstvu poboljšaju svoje kompetencije, dok je drugi vrlo važan rok, 34. to je rok za koje se trebaju prijaviti ustanove koje bi u stvari trebalo smisliti projekte, suradnje. A sve zbog poboljšanja ponude i kurikuluma i razrade različitih nastavnih pomagala. Svakako je najvažnije poboljšati kvalitetu usluge i obrazovanje, ne bi li se mladi što bolje pripremili za život nakon škole i rad. U pretečama Erasmus Plus programa na neki od načina sudjelovalo je 14.500 hrvatskih građana. Ili direktno sudjelujući u aktivnostima mobilnosti, kao studenti, kao naučnici, kao profesori, kao osobe na tržištu rada, ali isto tako je bilo uključeno i u provedbu različitih lokalnih aktivnosti u okviru tih projekata koji su se ovdje odvijali. Tako da zaista možemo biti ponosni. Mislim da su naši građani prepoznali važnost ovih programa, da se rado odazivaju, da su sposobni napisati projekt, da su sposobni povući sredstva. Na razini agencije iskorišteno sredstava na području obrazovanja je visokih 96%, na što su iznimno ponosni, a vjeruju kako će Erasmus Plus biti jednako uspješan kao prethodni programi. Thank you.